službeno otvaramo ljeto na Kantridi 16.6. koncertom Dalje Topića i grupe Time. Posljednji datum, ako ću ići ovim putem, su prvi i drugi deveti sa Art Campom, koje ove godine vodi kustosica povjesničarka umjetnosti Iva Kelantrić. A evo od ostalih sadržaja kojeg zaista više od 20 za sada, izdvojila bih Oldtimer Motet Rally, koji evo rekla da vam kažem točan datum 17.6. Zatim u suradnji s Regional Festivalom i njegovim inicijatorom Verislavom Jankovićem, ispričavam se, tu je koncert LHD-a koji zapravo čini sastav, odnosno čine članovi bivšeg kultnog benda Bambi Molestersi. Zatim od ovih nekih naših tradicionalnih manifestacija i ove godine se dakle dešavaju gospodin Presovski Classics, dakle festival klasične glazbe, zatim festival jazz glazbe Štikla, te MP Duja Punk Festival, dvije humanitarne akcije kao i dvije gastro manifestacije.